Omni u 30 stihova pokriva 200 godina povijesti. Ploče su poput vrućeg krompira prebacivane od jednog pisca do drugog. Svaki pisac piše samo par stihova, uglavnom kako bi se predstavili. Tijekom tih godina uništeni su oni opakiji i Nefijci. Na kraju je Bog upozorio Mosiju da napusti zemlju Nefijevu. On i njegov narod stigli su do Zarahemle, gdje su živjeli Mulekijci, a Mosija je postavljen za kralja. Mulekijci su također došli iz Jeruzalema, no za razliku od Nefijaca, njihov je jezik postao iskvaren i oni su njekali Boga pošto sa sobom nisu ponijeli spise. Mosija je podučavao Mulekijce kako bi naučili njegov jezik, te kako bi se sjetili Boga i njegovih saveza. Nakon Mosijine smrti, njegov sin Benjamin postao je kraljem. Također, Zenif je grupu ljudi odveo nazad u zemlju Nefijevu, kako bi vidjeli mogu li ponovno tamo živjeti. Na kraju je Amaleki kralju Benjaminu predao ploče.